Plemenit je onaj koji je svoj, a svoj je onaj koji sobom vlada. U srednjem vijeku biti Hrvat značilo je biti plemeniti čovjek. Diljem srednjovjekovne Hrvatske postojale su zajednice ovih slobodnih ljudi, ratnika i zemljoposjednika, plemenitih ljudi Hrvata. Okupljeni u seoskim zajednicama, općinama i župama, živjeli su prema vlastitim zakonima i običajima koji se u srednjovjekovnim vrelima nazivaju zakoni i običaji hrvatski, a oni koji prema njima žive, Hrvati. Članovi općine su se međusobno nazivali bratijom ili braćom vrvnom. Međusobno ih je povezivala vrv, drevni pojam koji označava pripadnost istoj općini i pravo na udio u zajedničkim seoskim pašnjacima, gajevima, putevima i izvorima pitke vode. Njegovali su plemensku demokraciju, koja se očitovala u izboru vlastitih knezova i župana na godinu ili leto dan. Biralo se ždrijebom i glasovanjem, stavljanjem kamenčića na ogrtač kandidata ili urezivanjem crta na raboš, štap kojim su se bilježili glasovi okupljenih na plemenskoj skupštini. Ovakvi zborovi plemenitih ljudi održavali su se uz važnije prometnice, kraj izvora žive vode i na mjestima s kultnim značajem, podgrađima, obrednim gomilama i gradinama, obilježenim starohrvatskim crkvama, kao što su Biranj u Kaštelima, Podgrađe i Podbrižani u Kotarima i Sveti Juraj na Gracu u Poljicima. Takva zborna mjesta su nosila nazive poput Biranj, Zborišće, Sudišće, a okupljenja su često pratile gozbe i svetkovine obrednog karaktera, brgulje, ratničke igre, zamiranja ili udvaranja momaka i djevojaka i igranje kola. Sporovi su se rješavali na plemenskim stolovima, starohrvatskim sudbenim instancama. Tamo su izabrani suci rotni donosili presude prema dobrim i starim zakonima hrvatskim. Iznad svih plemenskih i županijskih stolova bio je banski stol u Kninu. Tamo su starci koji poznaju i tumače običaje Arvatske rješavali sporove koje niže instance nisu mogle. Zapisnici sporova i presuda ovih plemenskih stolova jedan su od najvažnijih izvora za rekonstrukciju starohrvatskog prava i života ovih zajednica. Pisane kurzivnom glagoljicom i prekrasnim arhaičnim hrvatskim jezikom, ove isprave razbijaju uvriježene granice između pravnog teksta i poezije. Svojim često dramatičnim opisima otvaraju nam vrata u jedan zaboravljeni svijet hrvatskog srednjovjekovlja. Ujedno i svjedoče o hrvatskom jeziku kao jeziku prava, razvijenom pravnom sustavu, terminologiji i sudskom postupku, kao i osjećaju za pravdu i ljudskost. Mi, Tomaš Bojničić iz Plavna, Banovac, Dalmacije i Hrvat, i suci rotni plemenitih Hrvat stola Tninskoga, damo viditi vsim i vsakomu, kim se dostoji, prid kih obraz ov naš list pride, kako nam sidećim uz gora rečenom stoli, s mnozimi plemeniti Hrvati, pravdu dilećim, potribujućim je od nas. Brojne obitelji i zajednice su čuvale ovakve dokumente kao najveće blago, potvrdu vlasništva nad zemljom i društvenog statusa. Prenošene s generacije na generaciju, često su se čuvale u zato predviđenim drvenim škrinjama. Najpoznatiji su primjeri Ciste privilegiorum regni, škrinje povlastica kraljevstva Hrvatske, Slavonije i Dalmacije, koju je čuvao Hrvatski sabor, i drvene škrinjice s Poljičkim statutom, koja se prenosila prilikom izbora novog kneza i koju su poljički glagoljaši sačuvali skrivenu u planinama pred paležom, pljačkom i zločinima Napoleonovih postrojbi pod vodstvom Augusta Marmonta 1807. godine.
Uz zakone i običaje, plemeniti ljudi su bili čuvari predaja. Predaje o porijeklu i slavnim precima bile su važan izvor povijesti i identiteta. Tako je sačuvana poljička predaja o 3 sina hrvatskog kralja Miroslava, Krešimiru, Tišimiru i Elemu, od kojih su potekla 3 plemena poljičkih plemenitih ljudi, Didića. I predaja o 12 plemena Hrvatskoga kraljevstva, ideji koja je u kasnom srednjem vijeku simbolizirala zajedništvo, identitet i hrvatsku naciju u predmodernom smislu. Ove predaje, izvorno prenošene usmenim putem, sačuvane su u pisanim izvorima, poput zapisa u Supetarskom kartularu iz 12. stoljeća, koji spominje 7 banova Hrvata koji su birali hrvatske kraljeve, i Hrvatske kronike ili Sclavorum Regnum, koja donosi pripovijest o bijeloj i crvenoj Hrvatskoj i hrvatskom kralju Budimiru, koji na saboru na planini Hlivaj pred okupljenim narodom i svećenstvom zapisuje zakone, utvrđuje međe i dijeli zemlju na županije, a svoje kraljevstvo na rijeke Dunavskog i Jadranskog sliva. Ove predaje svjedočanstvo su snažnog identiteta plemenitih ljudi Hrvata, njihove svijesti o pripadnosti hrvatskoj naciji i kontinuiteta državnosti i običaja Hrvatskog kraljevstva, čiji su nositelji bili. Zato je danas važno ove predaje na dostojan i kvalitetan način prezentirati i očuvati kao oblik usmene povijesti i memorije, a vrednovati ih i razumjeti u kontekstu vremena, kulture i zajednica u kojima su nastale. Članovi plemenitih rodova su imali pravo nošenja oružja i sačinjavali su osnovu hrvatske vojske u srednjem vijeku. Fizička spremnost, ratničke vještine i poznavanje okoliša bili su važan dio odgoja. Obučavali su se tijekom odrastanja kroz igru, a osobito lovom. O važnosti lova svjedoče brojni prikazi na nadgrobnim spomenicima, stečcima i arhaične odredbe Novigradskog zbornika starohrvatskog običajnog prava. Jedna od ključnih ratničkih vještina bila je poznavanje okoliša, teritorija i njegovih resursa. Ovo se osim lovom razvijalo obrednim ophodima po međama i prenošenjem predaja. Poznavanje priča vezanih uz pojedina mjesta, poput planinskih vrhunaca i masiva, rijeka i izvora vode, olakšavalo je snalaženje u prostoru i stvaranje mentalnih mapa nekog teritorija. Neke od ovih predaja i priča vezanih uz krajolik hrvatski su književnici poput Petra Zoranića i Jurija Barakovića i sami plemeniti ljudi koji su se u južnoj Hrvatskoj nazivali Didići, oblikovali u skladu s književnom tradicijom svoga vremena i uvrstili u svoja djela i na taj način ih sačuvali od zaborava. Zemlja je imala posebnu važnost kao jamstvo opstanka, materijalnih prihoda i društvenog statusa, a u duhovnom smislu kao temelj identiteta. Snažna povezanost sa zemljom i okolišem, kao i potreba njegovog poznavanja i očuvanja, bili su važan dio identiteta, kulture i duhovnosti ovih zajednica. Jedinstven odnos sa zemljom je vidljiv u načinu gospodarenja plemenščinama, posebnoj vrsti nasljednog posjeda, čije je korištenje i dioba bilo strogo regulirano nizom odredbi koje su sačinjavale temelje onoga što se u srednjem vijeku nazivalo zakoni i običaji hrvatski. Cilj ovih odredbi bio je osigurati kolektivnu vlast i kontrolu zajednice nad teritorijem i njegovim resursima, kao i omogućiti kontrolirano, kontinuirano i održivo gospodarenje resursima od vitalnog značaja za zajednicu, obradivom zemljom, pitkom vodom, šumom i pašnjacima. Time se osiguravao trajan opstanak zajednice na ovom prostoru, očuvanje istih resursa, ekosustava, bioraznolikosti i ravnoteže u okolišu za buduća pokoljenja, ali i omogućavao razvoj i bogat duhovan život u skladu s prirodom,
život dostojan čovjeka. Bratstva plemenitih Hrvata su njegovala uporabu hrvatskog jezika kao jezika prava, književnosti i liturgije, što je znatno doprinijelo očuvanju zakona i običaja kao temelja opstanka, očuvanja prirodnih i kulturnih resursa, slobode i samostalnosti. Jer jezik je riznica biokulturnog znanja, osobito na razini lokalnih idioma. Zato je u suvremenoj ekologiji uočena korelacija između biološke i lingvističke raznolikosti i prepoznata važnost očuvanja jezika kao jednog od preduvjeta očuvanja lokalnih autohtonih praksi gospodarenja okolišem. U očuvanju hrvatskog jezika važnu ulogu je imalo glagoljsko pismo, dijelom i hrvatska ćirilica. Stoljećima zvano hrvatsko ili pismo Svetog Jeronima, ovo tajnovito pismo bilo je prvenstveno vezano uz liturgiju na hrvatskom crkveno-slavenskom jeziku. Tijekom stoljeća, ovo pismo i jedinstvena praksa liturgije na vlastitom liturgijskom jeziku postali su osobite značajke prepoznatljivosti hrvatskog naroda u europskim okvirima. Najzaslužniji za očuvanje glagoljskog pisma i liturgije bili su redovnici i svećenici glagoljaši, na jugu Hrvatske zvani popi knjige arvatske ili popi arvati. Svećenički stalež se u pojedinim obiteljima i rodovima prenosio s generacije na generaciju, sa strica na nećaka. Zajedno sa svećeničkim staležom, u ovim obiteljima su se prenosile i glagoljske knjige, znanje i predaje. Ovime su svećenici glagoljaši doprinijeli očuvanju kršćanskog katoličkog duha i kulture, ali i jedinstvene hrvatske liturgijske prakse. Čuvajući hrvatski jezik, kulturu i vjeru, očuvali su i hrvatski identitet. Jačanje pojedinih velikaških obitelji, gubljenje povlastica kraljevskim darovnicama, osiromašenje pojedinih rodova, usitnjavanje i prodaja plemenšćina utječu na postupno slabljenje zajednica plemenitih ljudi. Turska osvajanja Bosne i Hrvatske u 15. i 16. stoljeću uzrokuju masovno iseljavanje stanovništva. Stare zajednice i općine se raspadaju. Gubitak sela i plemenšćina i odlazak u izbjeglištvo imao je traumatičan i razoran učinak na ove zajednice. Gubitak zemlje značio je gubitak identiteta, prava, društvenog statusa, a često i gubitak osobne slobode. Rijetke zajednice, općine i bratstva plemenitih ljudi su se uspjele održati na sjeveru, u ostacima Banske Hrvatske, i očuvati svoja prava i povlastice do 19. stoljeća, poput plemenite braće Draganića. Iznimku čini plemenita općina Turopolje, koja se održala do 1947. godine. Drevna poljička općina, koja je preživjela Osmanlije, ukinuta je 1807. godine proglasom Vincenza Dandola, francuskog upravitelja Dalmacije, nakon brutalnog razaranja i pljačke Poljica. Naši preci u duhu, imenu i jeziku su nam u nasljeđe ostavili mnogo. Znanje, zemlju, jezik, državu i nebrojene prirodne i kulturne resurse. Pred nama danas je izazov. Možemo li slijediti put koji su nam zacrtali preci u duhu? Imamo li snage pronaći u sebi znanje i poniznost? Jer plemenitim se ne rađa, nego se postaje. Želimo li držati ovu plemenitu baštinu na korist svih članova zajednice? Imamo li snage, volje i sposobnosti promijeniti obrasce i iscijeliti se od povijesnih traumi, individualnih i kolektivnih, koje nas u tome sputavaju? Ili nam je suđeno ponavljati pogreške iz prošlosti, sputani nevidljivim okovima? Jer mi jesmo plemeniti ljudi, slobodni ljudi.
i samo je pitanje vremena kada ćemo se toga i sjetiti.